Bog, danas ću pričati o konferenciji Budućnost pravne profesije na kojoj sam prisustvovala krajem ožujka. Meni najzanimljivija tema je bila vezana uz primjenu robota u pravnoj struci. Moji kolege su se jako pobojali kako će to utjecati na njihove poslove i da bi nas ti roboti mogli zamijeniti ako tvrde da ne bi mogli u zastupanju, ali oni se boje da će nas zamijeniti u ovim repetitivnim i monotonim poslovima, što ja mislim da uopće ne bi trebala biti bojazan, zato što ako nas roboti tu zamijene, mi imamo više vremena za neke svrhovite poslove, znači za pripremu, za zastupanje nekoga na sudu i slično, i da riješimo njegov problem, a ne da radimo te poslove koje može robot obaviti. Sama sam radila takav posao u sektoru za europsko pravo Ministarstva vanjskih poslova, gdje sam morala vidjeti je li naš zakon u skladu sa direktivom, što uopće u nekim slučajevima nije ni potrebno donijeti zakon, zato što se mora ostvariti cilj koji je direktiva propisala, a nije bitno na koji način će se taj cilj ostvariti, a pitanje je se uopće ostvari implementacijom u zakon. Što na kraju hoću reći? Hoću reći da je smisao pravne struke da pomogne ljudima, a ne da otežava im samo pomoć, a kamoli išta drugo, i da se smatra da su odvjetnici ili javni bilježnici ili bilo ko od nas nezamjenjiv. Bilo bi super da za našim poslom uopće nema potrebe, ali kad već ima, bar da radimo ono što je svrhovito, kao što stalno naglašavam. Još je jedna javna bilježnica tamo izlagala kako bi se na javne bilježnike trebalo prebaciti što više registara i neki novi osnovati, što ja mislim da je opet namaknjivanje posla gdje to uopće nije potrebno, jer to dobrom bazom se može riješiti i ne bi se trebalo profesionalizirati na taj način i ne daj Bože naplaćivati ljudima uvid u te registre ili ne znam ja šta, davati, imati potrebu da se ovjere nekakvi izvaci iz tih registara, ne daj Bože. Tako da, eto, to su neki negativni aspekti, a pozitivni aspekti su najviše vezani uz suca Srđana Šimca, koji je jedna legendarna osoba koja pokušava mirenjem riješiti sporove i predsjednik je Hrvatske udruge za mirenje, tako da se nadam da će on u svojim nastojanjima uspjeti, iako su ga ljudi gledali ko čudnovatog kljunaša, ali eto, tako i mene valjda sad gledaju. Eto, ja nama želim sreću i želim da nam se što više ljudi priključi i odbaci samo svrhovitost. Pozdrav!